Drage srednjoškolke i srednjoškolci, drage studentice i studenti, ja sam Tonino Picula, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu i drago mi je što vas vidim u drugom izdanju Kidalice lažnih vijesti. U prvom ste izdanju Kidalice imali priliku čuti o osnovama prepoznavanja lažnih vijesti. Zašto nastaju, po čemu se razlikuje i tko ih i kako širi. U ovom govorit će se o povijesti lažnih vijesti, kao i osnovama uloge medija u društvu i novinarskoj etici. Ne zaboravite i ovaj tjedan riješiti nagradne zadatke te skupiti bodove za mogućnost sudjelovanja u 4-dnevnom studijskom posjetu u Briselu, čim postpandemijske prilike dozvole. Iskidajte lažne vijesti. Pozdrav dragi srednjoškolci i studenti, poštovani gledatelji. Dobrodošli u novo poglavlje Kidalice lažnih vijesti. Ja sam Lordan Prelog, novinar i stručnjak za medije. Već smo se upoznali na prethodnom predavanju kada smo naučili prepoznati lažne vijesti i osvijestiti opasnosti koje donose. Danas se bavimo novinarstvom te glavnim postulatima novinarske etike, vijesti i novinarskog izvještavanja. Svrha je ovog predavanja da razumijete važnost i ulogu novinarstva u društvu, upoznate načine prikupljanja i provjere informacija te korištenja izvora u novinarstvu, kao i da naučite razlikovati etično od neetičnog izvještavanja. Novinarstvo postoji već više od 400 godina i u tom razdoblju prošlo je put od sporednog izvora prihoda za prve tiskare u Europi i svijetu, propagandnog oruđa, nositelja borbe za slobodu govora i medija, četvrte vlasti, spona između vlasti i građana koja kontrolira prve u ime drugih, te profitabilne industrije. Puno je definicija novinarstva, a jednostavno ga možemo definirati kao zanimanje čiji je zadatak prikupljati, provjeravati, obrađivati, pisati, odnosno snimati, uređivati i objavljivati informacije za medije s ciljem zadovoljenja primarne ljudske potrebe za novostima i spoznajama, kako bi se što bolje snalazili u svijetu koji nas okružuje i što uspješnije djelovali. Dakle, svrha je novinarstva istinito informirati kako pojedinca, tako i društvo u cijelosti. Kako bi se taj cilj postigao, novinarima je još u ranim stadijima razvoja novinarstva postavljena obaveza provjeravanja i potvrđivanja činjenica kod najmanje 2 međusobno neovisna izvora. Krajem 19. stoljeća u nekim europskim zemljama uvedeni su etički kodeksi kojima se razina profesionalnosti novinara nastojala podići na visoku razinu. No, unatoč tome, neistinite, netočne, neprovjerene informacije pojavljivali su se u medijima, što nas dovodi do opet lažnih vijesti, bojim se. Trebate znati da lažne vijesti postoje još od pamtivijeka. Nastale su davno prije modernih medijskih sustava, novina i interneta. Na nastavi povijesti sigurno ste učili o Trojanskom konju iz 12. stoljeća prije nove ere. To je klasičan primjer lažne vijesti. Grci su Trojancima poklonili repliku drvenog konja i ubrzo osvojili utvrdu koju su opsjedali 10 godina, na prevaru, jer su se u šupljem konju sakrili najbolji grčki ratnici. Postoje i zabilježeni primjeri iz početaka jačeg razvoja tiskanih medija. 1835. New York Sun objavio je seriju članaka u čak 6 nastavaka o životu otkrivenom na mjesecu. Izvještaji su uključivali i puno ime astronoma, kao i specifikacije novog modela teleskopa s kojim je opažena nepostojeća aktivnost na mjesecu. Tekstovi su bili puni životnih opisa izmišljenih bića, biljaka, građevina. Časopis je u rujnu iste godine priznao da je priča izmišljena radi povećanja broja pretplatnika, a u međuvremenu se proširila i do Europe. Danas bi rekli, postala je viralna. Pazite, radi se o 19. stoljeću. Jedan od najpoznatijih slučajeva fake newsa je radiodrama prema romanu Rat svjetova Georgea Wellsa, emitirana 30. listopada 1938. diljem SAD-a. Narator, tada 23-godišnji Orson Welles, glumac i budući redatelj, prekidao ju je izvanrednim vijestima o napadu vanzemaljaca. On je slušateljima izvještavao o navodnom slijetanju nepoznatog letećeg objekta cilindričnog oblika punog naoružanih vanzemaljaca na farmu kod New Jerseya. Zavladala je prilična panika. Vojnici, liječnici i novinari javljali su se na radna mjesta kako bi pomogli u borbi protiv osvajača iz svemira. Zanimljivo je da je danas upravo radio najpouzdaniji izvor vijesti. Pokušajte se sjetiti, jeste li na radiju ikada čuli nešto što se kasnije pokazalo kao neistina? Iz navedenih primjera vidljivo je kako su oni utjecali i na društvo. Smatra se kako je novinarstvo nezaobilazna sastavnica demokracije bez koje ona ne postoji. Razlikujemo 10 uloga novinarstva u demokraciji. Iznositi istinu, biti odan građanima,
provjeravati i potvrđivati informacije, biti neovisan od svih subjekata događaja ili problema o kojem se izvještava, nadgledati nositelje vlasti i moći, osigurati forum za javnu kritiku, objavljivati zanimljive i relevantne vijesti, pružati sveobuhvatne i uravnotežene informacije, biti etičan i odgovoran i konačno, građani, kao konzumenti medija, imaju prava i odgovornosti. One su u mnogome izvedene iz liberalnog shvaćanja novinarstva kao posrednika između vlasti i birača, čiji je zadatak informirati prve o stavovima, željama i potrebama drugih, a birače o planovima, radu i odlukama vlasti. Među nabrojenim ulogama novinarstva u društvu je ona da novinari trebaju biti etični i odgovorni u svome radu. Novinarstvo se ubraja u onih nekoliko profesija na svijetu uz primjerice liječnike, psihologe i odvjetnike koji se reguliraju profesionalnom etikom, odnosno etičkim kodeksima. Njihov je glavni cilj da na osnovi morala te predodžbi o dobru i zlu prihvaćenih u društvu reguliraju djelovanje novinara u praksi, odnosno pomoći novinarima da kvalitetno i profesionalno rade svoj posao sukladno moralnim normama i principima te vlastitoj odgovornosti. Prema čuvenom izdavaču Josephu Pulitzeru, čije ime nosi najprestižnija novinarska nagrada u SAD-u, moralna načela novinara su: uvijek se boriti za napredak i promjene, nikada tolerirati nepravdu i korupciju, uvijek se boriti protiv demagoga svih stranki, jako oponirati privilegiranima i javnim pronevjeriteljima, uvijek suosjećati sa siromašnima, uvijek podupirati javno dobro, nikada biti zadovoljan samo objavljivanjem vijesti, uvijek biti posve neovisan, ne bojati se napasti zlo, bez obzira na to je li ga je uzrokovala plutokracija ili centri moći. Etički kodeksi novinara stvaraju se u obliku međunarodnih i nacionalnih strukovnih udruga te samih redakcija, ali premda su pravno neobvezujući, publici i vlastima poručuju kako je novinarstvo samo regulirana profesija koja vodi računa o svojoj kvaliteti. Osnovni etički principi novinarstva su kolegijalnost i profesionalna solidarnost, iznošene istine, točne, potpune i provjerene informacije, kritičko prosuđivanje činjenica i njihovih izvora, slobodno istraživanje činjenica u javnom interesu, štititi i poticati ljudska prava i slobode, posebno djece. Svaki kodeks ima neke svoje osobitosti, no u njima su nezaobilazni takozvanih 7 smrtnih grijeha novinara koje oni ne smiju činiti: plagijat, podmićivanje, sukob interesa, zadržavanje informacija, to jest neobjavljivanje informacija koje nisu u skladu s nečijim interesima, prijevara itd., manipulacija činjenicama i stavovima, povreda privatnosti i sudjelovanje novinara u vijestima. Etički kodeksi nisu pisani kako bi bili mrtvo slovo na papiru, već kako bi ih se novinari i urednici pridržavali. Danas je teško suditi prema suvremenom medijskom sadržaju, jer ćemo prije zapamtiti senzacionalistički nego li vjerodostojan sadržaj. Međutim, nije uvijek novinarima i urednicima jednostavno donositi etične odluke. Prije 5 godina u jeku izbjegličke krize svijet su obišle slike mrtvog tijela 3-godišnjeg sirijskog dječaka kojeg je more izbacilo na jednu plažu u Turskoj. Tisuće medija objavile su fotografije što je izazvalo negodovanje javnosti. No, mediji su se branili glavnim postulatom koji je prvi obrambeni štit novinarstva u sudskim procesima. Javnost ima pravo znati. S druge strane, iako je često situacija vrlo jednostavna, treba izvijestiti o nečijem govoru ili preskonferenciji, neki mediji odaberu izostaviti neke činjenice ili kontekst, što je, razumljive se, neetički. Tako također nastaju dezinformacije. U izvršavanju zadataka novinarima pomažu pitanja na koja mogu odgovoriti u izvještavanju s događaja. Poznati su kao 5W prema engleskim riječima who, tko, what, što, where, gdje, when, kada i why, zašto. Dakle, novinar kroz vijest mora dati odgovore o tome što se dogodilo, kada i gdje, tko je sudionik događaja i zašto se on zbio. Preporuča se i odgovoriti na pitanje kako, čime se objašnjava tijek događaja. Dakako, ovisno o kakvom se događaju radi, pitanja se mijenjaju. Primjerice, ako izvještavamo o novčanim iznosima, iznijet ćemo koliko je čijeg novca kome uplaćeno itd. Recept za istinito, etičko i vjerodostojno izvještavanje je vrlo jednostavan. Svaki podatak, makar i najočitiji, poput nečijeg imena i prezimena ili funkcije koju obnaša, treba provjeriti, a svaku činjenicu potvrditi kod najmanje 2, neki etički preporučaju i kod 3 izvora koja međusobno nisu povezana.
Neki teoretičari upravo zbog toga novinare smatraju istraživačima, jer sve što se objavljuje moraju oni istražiti, kao i znanstvenici. Spomenuo sam ranije novinarstvo u kontekstu istraživanja i zaista postoji poseban oblik novinarstva kojeg nazivamo istraživačkim novinarstvom. To je creme de la creme novinarstva, vrh vrhova profesije, u kojem najčešće i rade najbolji i najiskusniji novinari, a i ono se najviše vrednuje. Ono nije dnevno, ne objavljuju se tekstovi i prilozi svaki dan i bavi se posebnim temama, prvenstveno onima čiji bi akteri htjeli ostati tajnima. Dakle, raznim aferama, utajama, prevarama, slučajevima korupcije, mita, zlouporabe položaja i moći, pronevjere javnog novca i sl. S obzirom na njihovu prirodu i teme, istraživački novinari istražuju tjednima, mjesecima, ponekad i godinama prije nego što prikupe dovoljno izvora i dokaza te objave svoje otkriće, poput najpoznatije američke afere Watergate, koju su novinari Washington Posta istraživali gotovo 2,5 godine. No, s pojavom interneta, brzina je postala glavni imperativ u novinarstvu i mnoge redakcije, pogotovo u Hrvatskoj, odrekle su se istraživačkog novinarstva koje je za ovaj imperativ presporo, a time i, nažalost, preskupo. Osim na istraživačko novinarstvo, pojava interneta i internetskih portala, a potom i društvenih mreža, negativno su utjecali i na novinarstvo u cijelosti, kojemu su te inovacije prouzročile tehnološku krizu koja se poklopila i s financijskom krizom. One su rezultirali smanjenjem broja novinara i urednika u redakcijama, smanjenjem izvornog novinarskog sadržaja i povećanjem onoga što se preuzima od drugih medija te društvenih mreža, a sve je to rezultiralo padom kvaliteta i povjerenja u medije. Upravo je uzrok pojave lažnih vijesti u sve manjem povjerenju prema tradicionalnim medijima. To su novine, radijski i TV kanali, a sve većem informiranju putem interneta, raznih portala i društvenih mreža. Ipak, siguran sam da smo se svi susreli sa lažnim vijestima, najvjerojatnije na društvenim mrežama koje, kako pokazuju brojna istraživanja, i jesu glavni širitelji dezinformacija. Izreka koja se pripisuje Mark Twainu kaže nešto poput laž obiže pola svijeta dok istina navuče cipele. Osim brzoga širenja, dezinformacije u pravilu ostvaruju i mnogostruko veći doseg od običnih vijesti. U današnjem digitalnom dobu rad s novim tehnologijama u medijskim redakcijama smanjuje vrijeme proizvodnje, stavljajući naglasak na brzinu i kratke forme, pri čemu se novinari nerijetko oslanjaju na druge izvore, a brzina često vodi do pogreške što rezultira lažnim vijestima. Sve u svemu, povjerenje u medije i institucije, znanstvenike i druge stručnjake može se vratiti profesionalnim i prije svega etičnim obavljanjem novinarskog zanata, te naravno razvojem medijskih pismenosti svih slojeva našega društva. Najbolje je početi od vas, digitalnih uređenika, koji ste se rodili s pametnim telefonima u rukama. Najveći dio vas pripada toj generaciji i toga morate biti svjesni. Vjerujem da jeste. Time smo pokrili osnove novinarske profesije, definirali etičnost struke, istakli važnost i ulogu novinarstva u društvu, naučili razlikovati vjerodostojno od žutog novinarstva i upoznali načine prikupljanja i provjere informacija te korištenja izvora u novinarstvu. Bila je to kidalica lažnih vijesti. Vidimo se na sljedećem finalnom video predavanju gdje ćemo se baviti nekim alatima i tehnikama za provjeru informacija na internetu kako bismo znali prepoznati lažne vijesti. Hvala vam na pažnji i doviđenja.